Pozdrav, ja sam inspektor Paul, onda našem kratkom videom predstavljam Peugeot 5008 sa 1.2 benzinskim, turbobenzinskim motorom. Aktiv oprema, od vozila, na vozilu imamo oštećenje na stražnjem braniku, na stražnjem latobranu, te na vratima. Od opreme imamo aluminijske naplatke, LED dnevna svjetla, svjetla za maglu, zatamljena stražnja stakla, te krovne nosače i keyless entry sistem ulaska u vozilo bez upotrebe ključa. Također ovdje imamo jednu točkicu na vratima. Ovo nam je model koji ima zavjese na prozorima, stolić, 7 sjedala, što vi možete pogledati u fotografijama. Od strane ostaje kontroliran uređaj za mjerenje debljine laka, što se može provjeriti u našoj checklisti. Vozilo je u prvom laku, karoserijski, preklapajući retrovizori, elektropodesivi, sva 4 elektropodizača prozora naravno, kožni volan s komandama, sa tempomatom, digitalni instrument ploča, GPS navigacija, automatski dvozonski klima uređaj, grijana sjedala, USB priključak. Vozilo je također kontrolirano i dijagnostičkim uređajem. Ovo vozilo možete pronaći na neostar.com platformi te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo u trajanju od 6 mjeseci, te na vozilo ne plaćate prijenos vlasništva, a moguće je kupovina i na leasing. Za sve dodatne upite stojimo vam na raspolaganju. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!